Luis, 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 Luis. Sportski pozdrav, dragi sportski prijatelji. 572. emisija, 14. izdanje. Naši gosti već u studiju, ali i Edita, vjerujemo, spremna za dobar, pravi, a u stvari standardno sportski show Sporta nedjeljom. Dobrodošla. Hvala vam. Evo ga, puno smo radili, puno smo pripremali kako bi vam donijeli najbolje od sporta, najzanimljivije, najaktualnije teme. A to je jedna od onih glavnih tema, je nogomet i Građanski nogometni klub Dinamo. Ali osim toga imamo još drugi stvari. Imamo još, govorit ćemo i o boksu, ali i o košarci. U svakom slučaju, ostanite s nama, ide head najavni, klasični. Vi u nekom novom ambijentu, kažemo to tako, primjereno europskim standardima. Ulazimo u 14. sezonu Sporta nedjeljom. U sjajnom ritmu nastavljamo i ove nedjelje. Kakve teme, kakvi gosti. U centru pozornosti naravno nogomet, ali i boks, košarka. Dinamo je ponovno glavna faca u gradu Zagrebu, a po rezultatima svakako izlazi iz naših okvira rezultatskih ostvarenja. Bjelične trupe pomele su prvog protivnika u Ligi prvaka. Što znači ovaj uspjeh za naš hrvatski nogomet, promociju države, našeg umijeća loptanja i može li ovo biti kotač zamašnjak i ostalim našim kolektivima? Imamo sjajne goste, kako u studiju, tako kažemo i na terenu. Ognjen Vukojević bit će s nama, trener mlade nogometne reprezentacije, bivši reprezentativac, isto kao i legendarni vratar Dinama Željko Stinčić, ali novinar koji ima toliko strasti u tekstovima o maksimirskim odrima, kolega iz 24 sata Antonio Belanda. Javit će nam se i Nenad Bjelica. Imat ćemo prilike čuti i prvog čovjeka grada Zagreba Milana Bandića u svezi izgradnje stadiona u Maksimiru. Marijan Kustić priprema teren u Splitu za dolazak naše reprezentacije i dvoboj s Mađarima. U boksačkim minutama ćemo s našim šampionom Filipom Hrgovićem, a sve u oči važnog sastanka Hrvatskog boksačkog saveza, Olimpijskog odbora i Hrgovićeva tima u svezi nastupa našeg boksača na olimpijskih igrama u Tokiju i prijepora s izbornikom Pietrajem. Stare rane izgleda nikako da zaliječe, a isto tako naš boksački titan će saznati uskoro novo protivnika na putu za onaj konačni cilj, borba za naslov teškaškog prvaka. Košarkaška reprezentacija dobila je priliku za olimpijske igre u Tokiju. Dodatne kvalifikacije nas čekaju u svibnju sljedeće godine. Izbornik Veljko Mršić, naše gost. Imamo još puno toga, sportaši sa invaliditetom, rukomet. Ma ljudi, budite s nama i uživajte što vam je se pripremio prvi hrvatski sportski show. Evo nas sada, dragi prijatelji, prva tema, nekako logično se nameće. Jedan od najvećih uspjeha hrvatskog sporta u posljednje vrijeme donio nam je nogomet. Ne samo nogometna reprezentacija, nego i recentni uspjeci Građanskog nogometnog kluba Dinamo. Pozvali smo jake goste. Sad onako privatizirati malo pa krenuti od kolege neću, ali jer idemo iz pristojnosti. U sredini s nama je gospodin Željko Stinčić, legenda Građanskog nogometnog kluba Dinamo. Hvala lijepa na dolasku. Hvala vam na pozivu. Do njega, reprezentativac, igrač Dinama, čovjek koji je puno krvi ostavio i onih krvavih koljena u Maksimir Ognjen Vuković. Ognjen, hvala ti lijepo na dolasku. Hvala vama i pozdrav vama i gledateljima. I kolega Antonio Belanda, vjerujem da ćemo imati, da ćeš biti u dobroj formi, jer kad si u formi, onda sve grmi oko tebe. Zadovoljan si sigurno ovim što smo na neki način svi skupa svjedočili u posljednje vrijeme kad je Dinamo u pitanju. I nogomet. Puno tema, puno dakle, stvari koje ćemo odraditi. Ja predlažem nekako, Edita, da idemo sa onim prvim uvodnim prilogom, a pripremio ga je Vlado Turković, on će vas malo uvesti u cijelu tu priču. I na početku nove studijske sezone naše emisije imamo mali milijun razloga zašto smo iznimno ponosni na naš sport, koji obuhvaća različite aktivnosti u kojima na specifičan način dolazi do punog izražaja sposobnost, ličnosti i znanja. Tijekom vremena ličnost je postala jedna od važnijih područja psihologije sporta, te se njome sve više pokušava objasniti, razumjeti i predviđati uspjeh, pa se svi skupa u privatno-poslovnim dogovorima volimo naslanjati na Modrića, Rakitića, što koriste i druge društvene grane pomalo neprirodno, bildajući važnost u društvu. Dok sport, kao po traci, prirodnim natjecateljskim putem reda uspjeh za uspjehom i to ravnopravno s najvećim svjetskim silama. Mislim da imamo lekcije
u pojedinim sportovima gdje smo bili velesila, danas to više nismo. Ali onda isto tako i tima koji su, ajmo reći tako, posrnuli, treba naravno sve snage uprti i vratiti ih nazad na one staze na koje jesu. Ne radi se sad da li će se podignuti 2% ili 3,5% malo više toga budžeta, nego suštinski treba, potrebna jedna i reforma sporta i drugčiji odnos cijele države prema sportu. Koliko ulažemo u sport, sport nam vraća. Na sportskom polju, gospodarskom, turističkom i promidžbenom. Više su napravili za promociju Hrvatske, hrvatski športaši, nego svi mi javni djelatnici, političari Hrvatske zajednice. Kako su Sinković i recimo Tim Srbić samo pomeli konkurenciju, kako Sandra Perković dominantno djeluje, kako naši vaterpolisti i rukometaši održavaju najviše standarde u sportu ili kako je Dinamo kući poslao Talijane napunivši mrežu s 4 komada. I upravo recentni uspjeh Dinama nanovo postavlja pitanje koliko smo pošteni prema našem sportu, koliko nam je u stvari radosti, veselja, ponosa, ali i novca uvezao hrvatski sport. Kako se nas sa velikim europskim budžetima, bogatim klubima, to je osnovno pitanje hrvatskog sporta, hrvatskog nogometa. Ono se rekao malo prije, Hrvatska ima najmanji problem sa talentom, sa igračima, sa trenerima, tu su na svjetskom nivou, a ove druge stvari moraju puno, puno bolje. Ulaganje, infrastruktura i to ono što mi moramo dobiti, što moramo prihvatiti, jer bez toga nema napretka sporta. Dinamo je paradigma uspješne tvrtke, no uz njega svega 5-6 kolektiva u Hrvatskoj može reći živimo kako tako. Svi ostali kolektivi ovisni su o lokalnoj zajednici i naklonostima političkih moćnika. Vidim da ovdje postoji još uvijek taj stras i pašen. To je jedan veliki uspjeh hrvatskog nogometa, zahvala i gospodinu Bjelici i svim njegovim igračima, naravno i upravi na ovom velikom uspjehu. Uistinu smo uz njih i velike čestitke još jedanput. Hrvatski nogometni prvak u Ligi prvaka s ovim rosterom i trenerom svakako je sazrio za velike stvari. Nije ovo ništa slučajno. Godinama, tamo od one Lige za bedaka prije gotovo 15 godina, sustavno se radi u Maksimiru, da bi sada ne sudjelovali u Ligi prvaka, nego bili istinski konkurentni s još uvijek nemjerljivim budžetima u odnosu na bogatije države. Rekli smo to igračima jučer, nisu naši ciljevi bili pobijediti Atalantu i stati na tome. Mi želimo se dalje razvijati, želimo dalje pokazivati na svim stadionima da možemo biti konkurentni sa svima. No Dinamo je postao sinonim za uspješnost na području jugoistočne Europe. Primjer je kako uspješno proizvoditi, racionalno, ali lukrativno prodavati. Dinamo je postao istinski brend, njegova vrijednost iz dana u dan raste. Brend može biti samo ono što je svima jasno, sasvim očito i vidljivo. I onda naravno brend se tržišno kapitalizira, ovisno o tome koliko ste poslovno sposobni ili niste. Da postanemo svjesni vremena da je sport jedna od najpropulzivnijih gospodarstvenih grana uopće u Europi. Konkretno govoreći o Dinamu, recimo Dinamo ima apsolutno fantastičan proizvod svjetske kvalitete, a uopće ga nije brendirao. Može li Dinamo biti lakmus papir i ostalim našim sportskim kolektivima, kako raditi? Mislim da je Realov brend procijenjen na 755 miliona eura. Brend. Da, brand. Da, da. Dakle, Dinamo je puno vremena već propustio od povratka imena do danas da bi taj svoj brend, da bi brend dobio adekvatnu vidljivost. I da, stadion, infrastruktura. Jedino je naš prvak u Champions Ligi sa stadionom bez natkrivenog mjesta. Žalosno, i to treba mijenjati. Dinamo stadion ide, jer vidim da se proteglo ovo sa nacionalnim stadionom. Počelo su se previranja gdje bi to trebalo biti, pa neka se ljudi dogovore. Ja sam rekao svoje, a ono što odlučujem i o čemu odlučujem, a to je Zagreb i Dinamo stadion. I taj simbol Hrvatske, taj naš Dinamo, je zaslužio da konačno dobije stadion primjeren 21. stoljeću. Hvala. Na istom mjestu, u gabaritima primjerenim od 25 do 30 tisuća ljudi. Na istom mjestu. Hvala lijepa. Hvala. I to na želju Dinama i Belu Bojsa. Hvala. Uvodni prilog, vidjeli smo, dakle, retrospektiva, sve se svodi na kraju, uvijek rezultat sportski donese tu neku pozitivnu energiju koju, naravno, mi sportski novinari pokušavamo producirati što duže i duže iz razloga toga što nam je iznimno važno da se govori o sportu, da taj sport dobije u stvari ono za što je na neki način zaslužan. Antonio, reprezentacija, Dinamo,
pola miliona Hrvata, pun Maksimir, opet se priča o Dinamu. Pa na neki način jedan dio priloga je govorio o tome, a isto ćemo u nastavku pričati, jesmo li pošteni prema tom hrvatskom sportu generalno? Pa pošteni smo kad nas ide. Kad nas ide, svi smo u euforiji, ali kad se dogode, Bože moj, dogode se loši rezultati, odmah pada euforija. Ali posljednjih godinu dana je doista bilo briljantnih. Znači, početkom Rusija, znači briljantnih mjesec dana, ono što će nam svima ostati u sjećanju, potom briljantno Dinamova europska jesen, znači napokon ono što se čekalo 50 godina, znači da Dinamo prezime u Europi, a evo hvala Bogu nastavlja se sad i dalje. Mislim unatoč ovom Baku da ćemo otići na europsko prvenstvo i tamo sigurno biti dobri. Potvrd rezultat iz Rusije još jednim dobrim rezultatom, nećemo se zaljetati. A što se tiče Dinama, apsolutno moramo biti optimisti nakon prvoga kola i ja Dinamo vidim u borbi za prolazak dalje u Ligi prvaka, ne za treće mjesto, nego i za drugo mjesto, jer moramo biti puni optimizma nakon ovakve utakmice. Kad je Dinamo u pitanju, Željko, cijelo vrijeme govorimo o, uvijek se vraćamo na onu legendarnu generaciju, 67. kup Velesavskih gradova, ne smijemo zaboraviti generaciju 82. godine, predvođenu Cicom, Linkom i ekipom, ali što to ima ovaj današnji Dinamo, kad bi ovako uspoređivali jednu retrospektivu proteklih nekih 50 godina? Pa, malo je teško to sad usporediti, ali ja ću pokušati nešto objasniti. Generacija 67. je imala takvu ekipu i tako bezobrazno nastupala na svakim utakmicama da se nikog nije bojala. Ima generacije koje su isto bile takve, recimo naša generacija 79. koja je osvojila prvenstvo, međutim, znate kako smo oduzeto je 82. koja je morala biti dva koplja iznad da bi osvojila poslije 24 godine prvenstvo. E, generacija isto, 98. sa prosinečkim, kad smo prvi put ušli unutra, isto imala to. Malo vakum je nastao između te generacije i ove generacije. Ova generacija napokon, po meni, uz odličan odabir igrača, trenera, stručnog stožera koji su to postavili, kad se došlo do toga, do mladih glaši, kad su stasali, jer sad ipak, evo, dve godine su oni zajedno, znači polako oni stasaju i vidu se rezultati. I to je to. Da. Ognjen Vukojević, rekli smo i reprezentativac i bivši igrač Dinama, sada izbornik mlade reprezentacije. Da te pitam, ko će uzeti U21 reprezentaciju? Da, ne znam ko će uzeti. Ali ja neću, jel? Siguran sam da imamo ovo što ste sve do sad nabrojali. Mislim da imamo i u budućnosti nas čekaju lijepi rezultati. Kao što znate, nemamo veliku bazu. Moramo gledati na svakog mladog igrača, na svakog talenta. I siguran sam da ovim generacijama i u 20, u 21, u 19, u 17 imamo dobri dečki. Naravno, rad i nećemo se brinuti za hrvatski nogomet. Ali možemo se prije nego što čujemo malo i Nenada Bjelicu, jer čovjek je zaslužio i minute u sportu nedjeljom. Ovo nije preko noći došlo ovdje, je li tako? Mislim, gospodo, ne moramo se mi prozivati slobodno. Ovo je jedan sustavni dio, mi ga volimo kazati negdje. Zadnjih 15 godina Dinamo gradi ovu priču ovdje. Pa je, ja bih se složio s vama u potpunosti. Međutim, mislim da ovdje je trener Bjelica po meni ključan faktor ove generacije. Zato što je on selektirao ovu ekipu. Vidjeli ste da neki igrači koji su bili u hrvatskom nogometu, a nisu mladi, već su u ozbiljnim nogometnim godinama, bili su no-name, sada su nositelji igre i Dinama i hrvatske reprezentacije. Odabrao je karakterne igrače, europski moderne igrače. Sad traži Evropa karakter, moć. On je to fantastično i selektirao. Radi vrhunske rotacije, uvijek na pravom mjestu, donosi odluke i to se vidi i on je po meni ključan dio ove generacije. Ako je to tako, ja predlažem da pogledamo jedan kratki razgovor, doslovno dvije minute sa Nenadom Bjelicom. A kad je takav, dobra atmosfera, a inače s njim odlično, uvijek moramo se na početku malo izezati.
da menjamo. Neno, ali stvarno mi je drago te vidjeti. Da raspoložen, dobar. Uvijek sam raspoložen. I rekli su nam za sport. Lako sad reći raspoložen poslije utakmice, ali ja sam bio prije. Ali nešto sam te sam bio prije utakmice. Ali su mi rekli, kad ga budeš sljedeći put pitao ispred gledatelja sporta Neno, reci, takav jedan erudita koji je puno puta, koju knjigu si za nju pročitao? A ne znam, čitam sada nešto malo liderstvo i tako, nekim stvarima koje su važni da bi bili bolji lideri, puno čitam, da. Puno čitam, ali uglavnom čitam u mojoj branši o ovako uspješnim ljudima kao što je Dimitrios i kad god ugledam neku knjigu nekog uspješnog čovjeka, pokušam je pročitati. Jel ti pomogne to? Pa naravno, svakodnevno možemo se poboljšavati. Kad dobijete knjigu nekog Fergusona ili ne znam Mourinha, onda uvijek možete nešto pametno pročitati. Kažu, Nenad Bjelica postao mala varalica u navode znakove. Kako si prevario u F-u, tako si prevario u htio sam, ja sam htio vas prevariti, zvani novinare. Prošle godine sam to jednom napravio, onda mi jedan, a sam stavio tri stopera, a igrali smo sa dva i onda me jedan vaš kolega na kraju utakmice pitao, a mi uopće nismo igrali sa tri. Jedan kolega me pitao, a zašto ste danas igrali sa tri stopera? Dobro, tako bilo, ali dobro. Ali najvažnije je ostati skroman, čvrsto na zemlji, raditi i pripremati sljedeću utakmicu na najbolji mogući način. U Europi, rekli smo to igračima jučer, nisu naši ciljevi bili pobijediti Atalantu i stati na tome. Mi želimo se dalje razvijati, želimo dalje pokazivati na svim stadionima da možemo biti konkurentni sa svima. Ja uvijek od mojih igrača želim da daju sve od sebe utakmici i onda kad je to tako, dolaze i pobjede. Tako da nemaju oni imperativ pobjede, imaju imperativ toga da daju sve na terenu. I tako će biti u svim sljedećim utakmicama. Ono što je najvažnije, neka poruka navijačima, gledateljima sporta, Nedjeljom koji vole Dinamo, što im Nenad Bjelica želi poručiti? Ovako, na startu jedne lijepe priče. Pa ništa, samo da nas bodre na ovaj način na koji su nas bodrili u zadnjim utakmicama, rekao bi Ferencvaroš i evo sad ovo najsvježije što se prisjećam, pa i ova utakmica u Maksimiru gdje su tri tribine navijale za Dinamo i na taj način je puno lakše dečkim na terenu davati svoj maksimum. Mi ćemo pokušati svojim igrama i ponašanjem na terenu ih privlačiti na stadion, a na njima je da dođu. Hvala lijepa, Nenad, svako dobro. Uf, držimo palče. Hvala, hvala vam. Evo ga, gospodo, čuli smo, Antonio, dobra atmosfera, to je ključ svega. Evo, i vi ste na neki način rekli da sva trojica atmosferu, odnosno sustav kojeg je posložio Nenad Bjelica i selekcioniranje igrača, da je ključ. A daj mi reci, a s njim si dobar, znam da si dobar s njim, jer odnos između tebe i njega, ja to malo promatram, kako se ljudi smiju kad se vide. Što to ima Nenad Bjelica? Pa dugo su se lovili. Nenad Bjelica je Dinamo stvarno dva, tri puta su njeg zvali iz Maksimira. I evo, taj svibanj prošle godine će se pokazati ključni nakon Dinamova poraza u Kranjčevićevo od Rudeša. Nikola Jučević je smijenjen idući dan. Bjelica je došao na pregovore u Maksimir, postao trener Dinama, tjedan dana kasnije osvojio kup. Nenad Bjelica znači ima karizmu, ima pozitivan gard. Znači on ima gard, on možda odaje čovjeka koji ono možda ne izgleda nedostupno i to sve, ali ima gard pobjednika i ima gard koji je bio potreban da Dinamo napravi ovakav iskorak. Znači činjenica, ovo se s Ognjem slažem, da je on napravio selekciju, ali i puno igrača koji su došli recimo prije njega, koji su bili dogovoreni recimo poput Mislava Orića, znači on je apsolutno izvukao iz njih najbolje. I ti igrači znači su doslovno na terenu spremni poginuti za njega. Znači on ima, Bože moj, u svakoj slačionci ima problema. To je 25 različitih glava, 50 problema, popularnost, ulaznice, žene, obitelji, tako dalje, tako dalje. I vi morate biti psiholog, on je genijalan psiholog. On razgovara puno s igračima u četiri oka, razgovara puno s igračima koliko treba kombinirano. I znači, ne pamtim u zadnje dvije, tri godine da je ovakva atmosfera bila, da se igračima ne da ići s treninga, da su igrači apsolutno tu. Znači, recimo kad počinje trening Dinama, evo, recimo sad prije Atalante, posljednji, svaki igrač se s njim dođe pozdraviti, izgrliti, ako se oni vide svaki dan. I to je pokazatelj, znači, tog da se radi o velikom treneru. Sad će neko reći možda da se pretjeruje, ali ja mislim da Nenad Bjelica u budućnosti će voditi neke od najvećih evropskih klubova.
Dobro, odlično. Ogen, kompozicija Dinama po linijama, po pozicijama, on se igra. Dakle, Nenad Bjelica se i igra sa nekim rotacijama, iznenađenjima. Imali smo to prilike vidjeti. Ali nekako, svi su na onoj gornjoj granici maksimuma u utakmici, ali nekako bez obzira na sve, ja ću apostrofirati jednoga koji mi je nekako srce svega, Arijana Demi. Gledam tu utakmicu, puca po golu, pa onda evo ga na 16 metara, evo uklizava. Dakle, ali nevjerojatno, koliko vrijede onda ti Dinamo i stvarno igrači, jesu li oni vrh po ovome ili sami vrh Europe? Po kvaliteti. Ja mislim da jesu sigurno. Zato ako pogledate, ja bih možda komparirao sad zadnju utakmicu. Možda Atalanta ima 2-3 igrača koji iskaču, koji su na nekom europskom top nivou. Mi uvijek sami sebe podcjenjujemo. A ovi ostali, mislim, evo uzeli ste primjer Ademija. Adem igra u životnoj formi i u najboljim igračkim godinama. Čovjek nije igrao ozbiljan nogomet par godina. Rekli ste isto tako, Bjelica je napravio fenomenalan roster. Ima 25 igrača koje rotira i uvijek su svi na gornjoj zoni, da su spremni, isto tako da su odmorni, da su svježi. Znamo da sezona dugo traje, Dinamo igra na 3 kolosijeka i on je tu napravio po meni jedan fantastičan balans. Ako pogledate po linijama, on u svakoj liniji ima jedan spoj iskustva i mladosti, karaktera, a isto tako te neke imaginacije, mladosti, ima fenomenalno golma koji je jedan od najboljih mladih europskih igrača. Napravio je tu na krilnim pozicijama jednu fenomenalnu okomitost, brzinu, moć. U obrani ima iskusne igrače, iskusne stopere koji su već prošli dosta toga u europskom nogometu. I kao što sam rekao, u najboljim igračkim nekim zlatnim godinama od 25. 6. do 30. kad je to neki spoj snage, a isto tako već dovoljnog iskustva. I kažem, mislim da je on uz ovu dodatnu selekciju, kao što ste vidjeli, ovo ljeto se on popunjavao ciljano po linijama, po pozicijama, da napravi još veću konkurenciju. Kako se tebi sviđa Edita Bjelica? Nisam mislio izgledom, samo nego govorim. Vrlo simpatičan. Vrlo simpatičan. Vrlo simpatičan. Ja svakako bih htio izgovoriti Željka Stinčića, da, osim što sam ga pitao koliko nekakva komparativna priča prijašnjih, to je ne u tom kontekstu, ali je li Dinamo po svemu napreduje onim tempom kao što bi mi svi voljeli da imamo neke klubove na jednom vrhunskom nivou. Imali smo u okviru Sportskih novosti jedan sjajan panel ovog vikenda. Pričalo se o tome koliko u stvari prvo Hrvata se bavi sportom, znači 2/3 se ne bavi sportom. Drugo, da ozbiljno imamo nekakvih 6 kolektiva u Hrvatskoj koji se mogu financirati kako prodajom igrača, pa nekakvim televizijskim pravima, nekakvim dotacijama sponzora itd. Je li Dinamo, usprkos, to je moje pitanje, jednom udarcu, jer odlazak Zdravka Mamića koji je odradio veliku etapu u jednom trenutku Dinama, svi su nekako očekivali da će Dinamo biti na koljenima. Pa mislim da to ne stoji. Ja mislim da je Zdravko Mamić i dalje prisutan, to je moje mišljenje, ali na daljinu. Naravno, međutim, tragovi se vide od prijašnjih vođenja. Znači, Dinamo, ako gledamo u našem krugu, znači u hrvatskom klubu, naravno da ima Dinamo najbolju selekcije, najbolje koji dolaze trenere, ima i najbolju konstrukciju treninga terena, ima 6 terena za omladinski pogon, što bez toga ne ide. Ako vi nemate uvjete za rad, vi ne možete stvarati igrače. Prema tome, uvjeti za rad Dinamovi su po meni vrlo visoki. Praktički svak u ovom trenutku, sad kad dođe, u stvari nastavlja na jednoj razini koja je bila već pokazano i dokazano dobra. Jel misliš, Antonio, da se u Međugorju jako, jako slavi da je sretan Zdravko Mamić? Pa, neosporno da je sretan. I slažem se sa gospodinom Stinom, naravno, da je on tu. Uostalom, on to nikad nije niti krio. Naravno da je sretan. Mislim, sreti su svi iskreni Dinamovci, jer godinama se nastupalo u Ligi prvaka pa do 2015. do pobjede Arsenala, kad je Zoran Mamić bio trener u prvom kolu. Znači, stalno su bile, ajmo reći, neki rezultati. Ta je sezona bila jako dobra. Tu je sezonu Dinamo
uz malo sudačke pravde, a bila je velika nepravda protiv Dinamo obje utakmice protiv Olimpijakosa, trebao imati 7-8 bodova te zone Ligi prvaka. Dobro, opet je 2016. rezultat bio slab, ali evo, sedmi put sad Ligi prvaka, Dinamo opet pobjedio u prvom kolu, tako da više sad se po portalima piše o tome da je Dinamo prvi u skupini, znači ne prave svjetski portali, listovi, ankete koji je najgori klub u povijesti Lige prvaka s gol razlikom, mislim, evo sad se osvoje na tri boda. Pa da, jedne godine se Ogić je sjet protiv Dinamo Kija u posljednjem kolu, bod se taj slavio, bilo oduševljenje, snijeg u Maksimiru, a evo sad su uzeta tri boda i lagano dalje. Tako da, apsolutno zadovoljan njom, zadovoljni su svi apsolutno iskreni Dinamovci, jer Dinamo treba biti ispred svega. Bez obzira na razmišljanja, neslaganja, iskreni Dinamovac uvijek treba biti uz Dinamo. To gospod Stina, koji je 15-20 godina bio u Maksimiru, ja mislim, vrlo dobro zna. Ima jedna stvar koju Dinamo nema, a to je infrastrukturni dio stadiona kojeg ćemo se dotaknuti recimo dva puta kroz emisiju, ali ajmo sad za početak čuti što je rekao upravo recimo izbornik Zlatko Dalić, što je rekao Milan Bandić. E, to je vrlo interesantno i naravno Mario Zorko, glavni urednik sportskih novosti. Hrvatska ima najmanji problem sa talentom, sa igračima, sa trenerima, tu smo na svjetskom nivou, ali ove druge stvari moraju biti puno, puno bolje. Ulaganja, infrastruktura i to ono što mi moramo dobiti, što moramo prihvatiti, jer bez toga nema napretka u sportu. Reprezentacija, veselimo se novi nastupu, dolazi nam Split. Veselim se ja. Hvala ti lijepa. Da je svaki grad u Republici Hrvatskoj napravio 20% ono što je Zagreb napravio, mi bi već odavno bili svjetski prvaci i u nogometu, i u Ligi prvaka, još više klubova i tako dalje. Više su napravili za promociju Hrvatske, hrvatski športaši, nego svi mi javni djelatnici, političari Hrvatske zajedno. Stadion ide? Dinamo stadion ide, jer vidim da se proteglo ovo sa nacionalnim stadionom, počelo su se previranja gdje bi to trebalo biti, pa neka se ljudi dogovore. Ja sam rekao svoje, a ono što odlučujem i o čemu odlučujem, a to je Zagreb i Dinamov stadion i taj simbol Hrvatske, taj naš Dinamo je zaslužio da konačno dobije stadion primjeren 21. stoljeću. Hvala. Na istom mjestu u gabaritima primjeren imao 25 do 30 tisuća ljudi. Na istom mjestu. Hvala lijepa. Hvala i to na želju Dinama i Belu Bojca. Hvala. Ma ja ću reći, meni je to neozbiljno sve skupo djeluje. Neozbiljno mi je uopće toliko potenciranje priče oko jednog stadiona. Ništa se apsolutno nije pomaklo po tom pitanju i što se tiče lokalne zajednice ili državne razine. I povlači se pitanje nacionalne reprezentacija mora igrati svugdje, ali stadiona na kojem može igrati normalno i klubovi i reprezentacije, znači to se postavlja kao neki veliki državnički, veliki nacionalni problem, ne znam kako govorimo o rangu investicije od nekih 150 milijuna eura. Tu smo čuli i brojke, koliko je već ulupano, a najmanje je otišlo na obnovu stadiona ili tako, to su problemi. Objektivno. Ćete li insistirati vi u sportskima na tome? Ma, apsolutno, evo. Apsolutno da se to mora napraviti. To doista nije obaveza nijednog kluba, da on gradi stadione koji su javno dobro i koji moraju biti javno dobro. Evo ga, dragi prijatelji, čuli ste dobar, kako to volimo kazati, emisiji šlagvorte za jednu brzinsku temu, ali tek nakon prvih promidžbenih poruka. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji, Dita, ostanemo na stadionu. Ogi, prekrasno odeš u svijet, sjajni stadione. Jel vjeruješ da ovo što kaže Milan Bandić, da je to gotova stvar? I Mirko Barišić je spominjao neke datume. Pitaću tebe to. Pa ja sad u ovom trenutku vjerujem. Postoji svih uspjeha koje ste nabrali ranije, znači reprezentacije Dinama, i mislim da u današnje doba nikakva naučna fantastika nije da se napravi jedan lijepi stadion 25-30 tisuća, da i reprezentacija, naravno, slažem se da treba igrati u svim gradovima u našoj lijepoj Hrvatskoj, ali da Dinamo i nacionalna reprezentacija treba imati jedan
pravi evropski stadion, jer vidjeli smo da svi oko nas grade, rade i već puno reprezentacija imaju novi stadion i vjerujem da će se u budućnosti stvarno stvari pomaknuti sa te neke mrtve nulte točke i da ćemo u budućnosti imati jedan reprezentativni dom, kako Repka, tako i Dinamo. Mislim da je ozbiljna sad situacija. Mislim, Dinamo igra u Lisabonu, ispao Benfike i sad pomeni ispao zbog suca. Ajtekina, koji je nije sudio penal, ali sad razmišljam nakon utakmice, pa objektivno treba razumjeti i te ljude. Pa i oni gledaju gdje im je ljepše, gdje im je komfornije i tako. Kad vidite onaj Luž i to, Maksimir je kultno mjesto, garaža, podzemna na Borongaju, atletski stadion na Sveticama. Pa i morat će se to napraviti. I mi smo svi zaboravili jedan bitni faktor. UEFA će nam zabraniti igrati na stadionu. Nećemo imati uvjete. Ja mislim da ipak oni malo kroz prste gledaju. Ali za godinu dana i sa takvim momčadi nećemo imati uvjete i nećemo igrati. Nemamo gdje igrati. Nema zapravo u Hrvatskoj, osim Splita, Hajduka, mislim da i oni imaju veliki problema. Da mi nemamo stadiona za Ligu Champion Ligu. Idealan termin i tema za našeg sljedećeg gosta koji smo snimili, ministar financija, gospodin Zdravko Marić, osvjedočeni prijatelj sporta, rukometa prije svega, ali generalno sporta. Evo šta se referirao ovako općenito na temu ulaganja u hrvatski sport. Lako je pričati o sportu kada se osvoji zlatna olimpijska medalja, kad se osvoji svjetsko ili europsko prvenstvo, onda smo svi jako sretni, ponosni i tako dalje. Mi ovdje trebamo razgovarati, ne samo razgovarati, nego i donositi odluke koje će označiti, ja bih rekao, strateško-sustavnu održivost sporta. Sport je apsolutno broj jedan promotor, veleposlanik, ako hoćete, Republike Hrvatske u svijetu. Još od stvaranja Hrvatske države do dana današnjega tako će biti super. I nikad niti jedna proračun neće moći prepoznati i financijski valorizirati takve rezultate i efekte koje sport vraća. Međutim, u svakom slučaju uloga je i financija i svih onih koji sudjeluju u tome da daju svoj doprinos i da se od onih nižih razina, od školskog sporta, djecu vrati na igrališta, da se i aktivno im učini i odrasle građane, i potrebite građane, svi skupa, da budemo, baš kako i govorimo, jedna zdrava i sretna sportska nacija ponosna na uspjehe naših vrhunskih sportaša. Samo jedno pitanje, s obzirom da sport nedjeljom kao nacionalna sportska emisija, zaista baštinimo puno govora o sportu i uvijek nekako želimo da nam to bude još bolje, još jače, ali i postoji strah. Ima li straha kada govorimo o čovjeku koji ipak dolazi iz politike, bez obzira na ljubav prema sportu, možete li dati našoj publici, brojnoj publici, da na neki način može biti mirna da neće hrvatski sport tek tako se lako ugasiti. Sve nas je manje i ova konkurencija nas gazi. Ja mislim da se to neće dogoditi, ali mislim da imamo lekcije u pojedinim sportovima gdje smo bili velesila, danas to više nismo. Imate i sportove koji sve ovo vrijeme se bore sa svojom konkurencijom i održavaju. Ovi prvi zapravo trebaju nam svima skupa biti lekcija da ne moramo biti i da ne znači da ćemo, ako smo do jučer osvojili neku medalju, i na sljedećem takmičenju to osvojiti. Dakle, taj kontinuitet je važan, ali onda isto tako i tima koji su, ajmo reći tako, posrnuli, treba naravno sve snage uprti i vratiti ih nazad na one staze na koje jesu, jer nisu Hrvati zaboravili igrati niti košarku, niti neki drugi sport, samo je stvar da se tu još malo bolje sve skupa, ja bih rekao, posloži, a onda uspjeh, naravno, nikad nema garancije. Jasne. Cijeli svijet se priprema za sljedeće olimpijske igre u Tokiju i to su stotine, tisuće, milioni sportaša, stručnih timova. Hrvatska će tamo ponovno osvojiti čitav niz zlatnih, srebrnih, brončanih olimpijskih medalja, ali isto tako jednako važno će imati jako veliki broj ovoga sudionika. Jako nam se cijeli svijet divi kad je sport u pitanju. Hvala na toplim riječima i vjerujem vrlo brzo u emisiji Sport nedjeljom od ministar Marić koji zaista voli sport. Držimo vam palče na svim razinama da budete pravi. Hvala lijepo i vidimo se onda. Hvala, svako dobro. Pozdrav. Evo ga, čuli smo ministra Marića. To će biti sigurno u ovoj sezoni. Dita, prašit ćemo kad je tema hrvatskog sporta, ulaganja, infrastruktura, financiranje, preraspodjela novca. Znači, uvijek govorimo, ne treba biti politika u sport. Politika treba tu biti prisutna na pozitivan način. Pa Dinamo je za grad Zagreb i za Hrvatsku u posljednjih samo 20 godina doveo maltene sve evropske nogometne velikane.
koji je doveo nego Dinamo svoje rezultate? Pa dobro, nadovezat ćemo se opet i vratit ćemo se na ovu infrastrukturu. Znači, da dobijemo novi stadion, ono što kad dođemo van i kad smo bili prije igrači i sad kad smo u nekim drugim sferama, kad dođeš, što je najljepše, kad dođu roditelji, cijele obitelji na zapadu sa svojom djecom, kad kupuju te šalove u fan shopu, kad dođu, kad mogu si priuštiti nešto što će im ostati trajno u sjećanju i onda to jedno drugo veže. Djeca automatski zavole nogomet, idu u omladinsku školu, počinju trenirati, imaju dobre uvjete, a isto tako sanjaju da jednog dana postanu veliki igrači, gledaju svoje idole i dolaze na stadion i ja mislim da je to najveće bogatstvo i da tu kreće dalje taj PR ili marketing, da to je samo, nadovezu bi se na ovo što smo do sad pričali. Samo kratko, Stina, je li Dinamo sad već na razini brenda, pravog brenda? Pa ima, ja mislim da još nije. Moje mišljenje je da još nije. Ja bih samo vam htio nešto reći. Ja sam malo mislio, recimo, ajde, ne volim se vraćati u svoje vrijeme. Moje vrijeme, znači tih negdje 70-ih godina do 80-ih, je 70% Dinamo se od reklama financirao. 30% od ulaznice Okseda. U današnje vrijeme je obratno. Da, to je govorio gospodin Barišić. Ali da, dobro, da. Znam da bi sad mogli jako puno, ja bih volio samo još vas po rečenicu iskoristiti da čujemo što je rekao izvršni direktor Hrvatskog nogometnog saveza Marijan Kustić. Nas čeka utakmica u Splitu koja će biti vrlo intrigantna, Hrvatska-Mađarska. Posljednje vrijeme je dosta u Splitu. Pa sad ćemo ovih dana do utakmice biti češće i ja se nadam da će biti sve kako treba. Evo, bili smo neki dan na sastanku, ide sve kako u onom pravom smjeru i nadam se da će na koncu biti onako pobjednički, što se kaže. Može jedna rečenica, reprezentacija, imali smo dva nastupa, kakav bi bio komentar? Pa dobro, mi i prije nego što smo išli za Slovačku i Baku, rekli smo da je uspjeh 4 boda, to smo ostvarili i mislim da to trebamo tako samo gledati. Intrigira li te, Antonio, utakmica u Splitu iz milijun razloga? Ja ne volim taj pojam gostovanja u Splitu. Ne može hrvatska reprezentacija gostovati tamo gdje žive. Pa naravno, pa naravno. Znači, apsolutno da me intrigira, polje će biti pun. Doće Hercegovci, doće Dalmatinci, doće svi ostali i Mađari padaju, to ne trebamo sumnjati. Ogi? Pa evo, ja sam bio izbornik Dalićem poslao da nisam išao u Baku, bio sam u Budimpešti. Gledao sam Mađarska-Slovačka. Mislim da smo ih dobro iskautirali, da ćemo se spremiti. Mađari imaju problem sa mogu reći, najboljim igračima koji su dobili žute kartone i nemaju pravo igrati protiv nas. Desni bočnik koji je isto jedan od boljih igrača se ozlijedio. Hrvatska je apsolutno favorit. Mi smo puno kvalitetniji od Mađarske i ja sam uvjeren da će izbornik uvijek pripremiti utakmicu, a igrači će to pokazati i mislim da ćemo već u Splitu slaviti odlazak na Europsko prvenstvo. S Rakitićem ili ne? Pa ja mislim, moje mišljenje osobno da ne smijemo nikad zaboraviti koliko je Ivan dao za hrvatsku reprezentaciju, šta je sve napravio, kako je odigrao. To je njegova osobna odluka koju treba respektirati. Ja se nadam da će on još dugo igrati. Željko, za kraj, reprezentacija. Pa, ja bih za kraj htio reći da bih želio da se malo smire te strasti u Splitu, koliko čitamo te protiv, da reprezentacija ne igra, ne ovo. Preozbiljne su to stvari, mislim to trebamo zaboraviti i krenuti pravim putem, što je rekao moj prijatelj. Treba to staviti na noge i otići da svi zajedno opet budemo kao i prošle godine na svjetskom prvenstvu, prema tome ajmo samo prema evropskom prvenstvu. Da, da, pravu poruku. Pravu poruku svima. Ovo je bilo Antonio Kalandana, nego četiri sata, Željko Kustić sa Dinama i ovdje su koji izbori sada reprezentacije na primjeni reprezentacije. Dame i gospodo, mi nastavimo u dobrom ritmu, tema je rukomet. Predsjedniče, čestitamo na novom sponzorskom ugovoru, evo recite par riječi. Pa zahvaljujem se na čestitkama, jako smo sretni i zadovoljni što smo ušli u poslovnu suradnju sa Hrvatskom poštom kroz njihov novi projekt Paket 24. Evo, malo prije sam isto to jednom od vaših kolega rekao, smatram da je Hrvatska pošta izuzetno značajan gospodarski čimbenik na hrvatskom tržištu, a mogu reći za hrvatski rukomet da je perjanica hrvatskog sporta, pa onda kad podvučemo i stavimo znak jednakosti najbolji s najboljima. Dakle, isključivo
isključivo profesionalni razlozi su leže u ovoj suradnji, emocionalni su nešto što je samo jedan dodatan plus svega toga. Ono što je meni osobno važno i mom timu, odnosno menadžmentu Hrvatske pošte, da mi imamo jedan kvalitetan rezultat ove suradnje. Da bi mogli popratiti ili klub, ili reprezentaciju, ili neki nacionalni savez, vi uz to po meni morate imati nešto novo za pokazati. Zašto je za nas ovo win-win situacija? Iz jednostavnog razloga, zato što imamo šta novo za pokazati. Jedno smo u jakom razvojnom valu, jednom velikom valu investicija i jako puno toga imamo koje trebamo komunicirati sa našim gospodarstvom i sa našim građanima. Kako su očekivanja u prvom mjesecu Austrija, Norveška? Svi znamo da u prvom mjesecu igra Europsko prvenstvo. Hrvatska je, ja uvijek tako razmišljam, Hrvatska je svjetski brend i Hrvatska uvijek mora težiti ka najvećim dosezima. Prema tome, mi smo uvijek za to da idemo ka pobjedi i da idemo ka osvajanju nekakvog odličija. Hrvatska rukometna reprezentacija uvijek mora imati motiv i težiti ka najboljim. Ima trenutaka u emisiji, tebi govorim, alo, tebi govorim, da, pa nova si, moram ti reći, kada sportaši koji su onako rasli, nekako rasli smo i mi s njima i pratili njihove karijere i posebno kad su postali uspješni u svemu tome, ne mora biti sportaš, može biti danas, sutra i poduzetnik biznismena, ali govorimo sada o sportu. Jedan od njih je definitivno naš boksački šampion. Uz njegove mečeve čekamo jutro, navijamo satove i zaista uživamo u ovim izvedbama koje je do sada odradio. Ima maksimalan učinak u svom profi svijetu. Dame i gospodo, dragi prijatelji, veliki pljesak za našeg prijatelja, prije svega, boksački šampion Filip Hrnović! Edita, evo ćeš ga ti pozdraviti ili ja? Pa ne, ja, moj prijatelju, dobrodošao, izvoli. Kao što smo rekli, dakle, zaista uživamo kad dovedemo prijatelje naše u emisiju. Jedan od njih je Filip Hrnović. Filipe, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Hvala tebi na pozivu, drago mi da smo opet skupa. Je. I svaki put smo u dobrom raspoloženju. To znači da karijera ide onim željenim tijekom kojem svi skupa smo u stvari negdje i sanjali prije 6, 7, 8 godina. Pa za sad je dobro, evo, 9 pobjeda u 9 mečeva. Nije moglo bolje, tako da za sad je sve dobro i idemo dalje ako Bog da. A znaš šta mi je najviše drago? Ovako, digni tu lijevu ruku, pa ovako malo samo uspori sekundu, ovako tu prođeš i onda vidim da je to nešto novo. Dobro, svaka čast. Baš sad kad si doveo. Dobro, jedan mali pjesak. A moramo malo, Ovako publiku si doveo, ja se tamo naženio. Ne, gospođo, sve je pod kontrolom kad je Filip kod nas kao u švicarskom sefu je. 9 pobjeda. Zaista grandiozno, recimo to tako, stvarno suvereno si odradio te poslove i te mečeve. Vrlo brzo ćemo znati novog protivnika. Gdje sad spada naš prijatelj Filip Hrgović u tom svijetu profi boksa kad su oni izazivači u pitanju, u stvari da kad želiš puknuti na sami vrh? Pa evo, ja sam službeno po nekim ljestvicama u top 10 na svijetu, na nekoj najrealniji, ajmo reći, boks rec ljestvici sam 13. teškaš svijeta. Tako da je to službeno. Ja mislim da sam ja najbolji teškaš na svijetu. To je onaj moj ranking u mojoj glavi koji je meni najbitniji. I za to, u to vjerujem cijeli život, za to radim cijeli život. I najbitnije ono što ja mislim. Ja se tako osjećam da sam najbolji na svijetu. Imaš sjajan tim, izvoli. Ja se slažem, ja kao sportašica mogu potvrditi, to je definitivno najbolji stav, što god neki rekli, slažem se, samo neka tako ostane. Tako je. Vjera u sebe. Tako. Dobro, ali to, Filip, je stvarno, moram priznati od kada te znamo, ti si emitirao tu svoju pozitivu i ti si rekao, gle, ja ili ću biti najbolji ili ću se baviti nekim drugim stvarima u životu. Pukovnik ili pokojnik? Bravo, za sad si ti itekako pukovnik i to onaj sa više činova. Daj mi reci, kako je tvoj tim zadovoljan i u stvari svi mi nekako sugeriraju iz boksačkog svijeta kad se sretnemo i pričamo ovako, okupio si dobru ekipu oko sebe. Pa je, jako sam zadovoljan, jako je dobra klapa se skupila. Ima duha, nije onako da svako radi
samo svoj posao, nego jednostavno ima duha. Jedna dobra priča, Pedro Diaz, koji je jedan vrhunski trener koji nam je trebao u ovoj priči da nadopuni moje znanje i da me nadogradi na najveću razinu. Tu je Željko Karajica, menadžer, Tim Sauerland, promotor koji isto rade vrhunski posao, koji su me kroz 9 mečeva već pozicionirali, normalno uz nešto i mog truda pozicionirali su me da sam već u top 10 najboljih teškaša na svijetu. Jusuf Hasan koji je sa mnom od početka profesionalne karijere, Igor Čordaš koji je tu u Zagrebu, moj kondicijski trener, Bruno Malić, moj prijatelj iz djetinjstva koji mi se Ivo sad pridružio, isto pomaže u toj priči kao moj osobni tajnik. I tako stvarno se skupila jedna ekipa i jako sam zadovoljan, jako se dobro slažemo i to je bitno. To je jako bitno, ta jedna dobra atmosfera. A ti jesi ta osoba, u stvari, ti jesi ta osoba koja traži da ti ekipa oko tebe bude. Koliko god ti u ringu si ubojica, El Animal, kako ti imaš taj nadimak, ali svi oni koji poznaju Filipa Hrgovića znaju da je to jedna emotivna osoba prije svega i to mora biti sve posloženo kako treba. I daj mi samo reci, naši gledatelji više manje znaju ili čitaju, često si u Americi, je li, dosta vremena tamo provodiš, Florida, Miami, je li, na ovom potezu. Kakav je život tamo? Jel ga uopće, u stvari vidimo tvoje, ti si dosta na društvenim mrežama, jedino što mi nekad ovako mi je malo sam ljubomora na tebe, kad mi sjedeš u onaj auto, nekakva obala pored tebe, jel kabrio ono, a? Ima svega, ima i kabrio, ima i džip, ima šta god. Kakav je život u Americi? Pa lijepo je, mislim... Treniraš, tamo si došao trenirati, nisi se došao zezati, ali ajde u ovo malo. To je jedna mala razlika između mene i ovih drugih posjetitelja Miami-a. Sam tamo došao s jednom misijom, jako teškom, s jednim ciljem. I ja nisam došao okusiti noćni život Miami-a i razgledavati. Nek sam došao trenirati i tako da jesam u Miami, u Bukureštu, u Zagrebu, gdje god sam, moj život dosta sličan svugdje. I ja ne dam da me ta svjetla reflektora velikog Miami-a skrenu sa mog puta i gdje god dođem, trudim se i za sad uspijem biti jednako fokusiran. Da li je to u Jelkovcu, u Sesvetama ili Miami, za mene to ne prestaje razliku. Znaćemo protivnika vrlo brzo. Što predviđaš da bi mogao biti? Imaš li nekakve spoznaje, imaš li nekakve želje, imaš li, ne znam kako to ide u tom svijetu? Što misliš, šta bi, koji profil bi boksača mogao biti? Pa evo, ja sad ne mogu još govoriti. Sigurno, krajem sljedećeg tjedna bi trebali potvrditi i priredbu na kojoj boksam i protivnika. Zna li se otprilike vrijeme? Pa radimo na tome da bude ta priredba Joshua Ruiz 7.12. u Saudijskoj Arabiji. Znači to je, neću sad govoriti pa da ispadne drugčije, ali 90%, 99% da bi trebala biti ta priredba. Kažem, krajem sljedećeg tjedna će biti službeno. Znači jedan veliki iskorak samim tim što boksam na toj priredbi, to je jedna od najvećih priredba boksačkih možda u posljednjih ko zna koliko godina priredba koja će vrijediti 100 miliona dolara su uložili u nju za glavnu borbu. I isto tako će biti veliki iskorak u protivnik, u sljedećem protivniku. Jan će biti dosta ozbiljniji protivnik, puno bolje rangiran. I ono što sam ja od početka govorio da želim neko pravo ime nekog jednog od najboljih na svijetu i da ja pokažem svoj puni sjaj. I sad mi reci, molim te, kad ovo je već drugi put u razgovoru, Edita, on si primijetio, Filip je koncentriran na sebe i on zna svoje kvalitete. Ok. Na osnovu čega ti, kad te sad kažeš da ne ispadne, ja se hrabrim, ovo je najbolja sportska emisija, ono nam imamo, šta je najbolja, 572 nedjelje, 14 sezona. Je li znaš ove koji su u samom vrhu, Filipe, toliko dobro? Znači, jesi i toliko proučio u nijanse ovaj top kremu, krema de la krema boksa, da znaš da zaista u ovom trenutku se može s onim najjačima potući, Joshua ekipom? Znam
sigurno ja sam sa većinom najboljih teškaša na svijetu sparirao. Mm-hmm. E, to je važno da, radi naših gledatelja. Osjetio iz prve ruke, ja znam po sparinzima, po ljudima što meni govore, koji su bili u kampu sa Joshuom, sa Wilderom i tako dalje. Ja znam po svom amaterskom iskustvu, po svom VSB iskustvu, o kojem niko ne priča, gdje sam imao skoro 30 profesionalnih mečeva. Po svim tim stvarima, ja znam da ja pripadam u sami vrh, ali kažem, to nije nogomet, to nije košarka, to nije... U boksu je najbitnija glava, u boksu je najbitnije koliko vjeruješ u sebe i to je na kraju krajeva šora, budimo realni. I kad... sad ću ti dati primjer jedan. Ako tebi sutra, ako iziđeš iz auta nekom na semaforu, ne daj Bože, neće biti tu bitno koliko si ti spreman ili koliko on spreman, koliko ko više vjeruje u sebe, je li tako? Da, apsolutno. To je šora i u boksu je najbitnije da vjeruješ u sebe, ja vjerujem u sebe, ali nije samo puk ta prazna vjera, nego jednostavno, ja imam argumente, ja sam bio jedan od najboljih amatera u kategoriji, olimpijsku broncu, evropski prvak. Ja svakako imam kvalitete i logistiku da mogu pričati o tome. Dobro. E sad ovako, ja te moram pitati, znam da je ovaj tjedan isto sastanak. Jel želiš ići na olimpijske igre? Želim. Baš? Baš. Sastanak je Olimpijskog odbora Boksačkog saveza. Na mene malo, moram priznati, ja ću biti sad subjektivan, neka se niko ne naljuti. Na mene ja ću pokušati odgovoriti, ne zbog toga da ja tebe štitim, nego ću reći, meni nije normalno da se postavljaju nekakvi standardi kad si ti u pitanju. Kao da idemo testirati Tonija Kukoća koji igra u Chicago Bullsima, može igrati u bivšoj Jugoplastici. Mislim, neka me niko krivo ne shvati, ali ti si na jednom drugom levelu, to je rekao i Željko Mavrović. I vjerujem da će se ta situacija, priča, odvrtiti u pozitivnom smjeru. To sam samo htio reći, mala digresija, možda nije s moje strane, ali imam pravo na to. Pa je, ja bih se složio. Mislim, ja ne bi o toj temi ništa previše razglavo prije nego se ja i moj menadžer sastanemo sljedeći tjedan sa čelnicima Hrvatskog olimpijskog odbora i Hrvatskog boksačkog saveza i napokon razrešimo tu jednu hobotnicu koja se napravila. I ja se slažem, mislim da treba gledat interese Hrvatske i hrvatskog sporta. I ne treba ispred toga biti nečiji osobne frustracije ili nečiji osobni interesi, kogod to bio. Ako je interes hrvatskog sporta da taj moj konkurent, mladi boksač Marko Milun, ako je interes hrvatskog sporta da on ide na olimpijadu, ja ću se povući i pustit ću njega. Tako je. Znači, ja, cijela svjetska javnost i hrvatska javnost, svi stručnjaci trebaju znati da sam ja realno najbolji hrvatski boksač i da sam realno pretendent za minimalnu medalju i to je interes Hrvatske i hrvatskog sporta i samo to treba biti kriterij. Ali ja mislim da ima još nešto, a to je da niko nema pravo uzeti vrhunskom sportašu koji se godinama odricao da bi došao do pozicije na kojoj jest taj jedan san da ode na olimpijske igre i da na tim istim olimpijskim igrama ostvari rezultat koji on to želi, a Filip je sad, ja mislim, skromno rekao medalju, ja mislim da to može biti i onoga najsjajnijeg. Ako Bog da. U principu, vrlo kratko, još samo za kraj, ono što me zanima, je li ti se nešto ovako život promijenio? Evo, tu su mlade sportašice koje su s nama, slušali su temu Dinama, evo, slušaju profesionalnog boksača, čovjeka koji je prošao kuglu zemaljsku već ovako rano, 6-7 puta. Boksao si u najvećim dvoranama i onim većima još što te čekaju, ne sumnjamo. Jesi, šta promijenio tvoj život? Jesi isti onaj Filip Krgović? Prema nama jesi, prema sportu ne znam jesi, ali jesi li, što kaže o tvoja okolina? Pa mislim da jesam, ja kažem, trudim se u sve to ostati isti, pogotovo i jednako posvećen svom poslu. I princip je isti, sve su ostalo nijanse, mijenja se, više sam, ne znam, u novinama, više sam na televiziji, imam više pratitelja na Instagramu, ali sve to ide u tom smjeru.
i to je tek krenulo, ali valja ostati isti. Je li ti važan novac u životu? Pa gle, svi mi živimo od novca i važan je. Bitno je u sportu, bilo bi šteta da 15 godina daš u neku stvar, da 15 godina treniram dva put dnevno i odričem se, sve sam propustio, nisam bio na maturalcu, eto. I šteta je onda takav jedan projekt da se ne naplati. I svi mi živimo od novca, bitan je, ali nije mi presudan. I samim tim što ja, evo, odričem se svojih potencijalnih par profesionalnih meča, odričem se te jedne potencijalno velike zarade da bi nastupao na olimpijadi gdje ću izboriti, evo, mjesečnu stipendiju ako osvojim zlato. Samim tim, eto, mislim da je dovoljno da pokažem da živim za neke druge stvari, ne samo za novac. Jasno. Dame i gospodo, dragi prijatelji, ajmo jedan veliki pljesak. Ovo je bio Filip Hrgović, naš boksački prvak, kojemu želimo od srca puno, puno, puno dobrih udaraca prema protivniku, malo u kontrasmjeru, puno pojasa, puno zadovoljstva, privatnoga prije svega, zdravlja, a onda malo i ovih novaca koje smo spomenuli, za koje svi na neki način radimo, jer danas sada treba misliti na one koji dolaze. Filipe, zaista ti hvala na dolasku u emisiju Sport nedjeljom. Hvala vam. Pratimo te, šta drugo da kažeš? Znaš da te, čim si nam tu blizu, mi te zovemo u ovaj novi naš prostor. Uvijek. Hvala na podršci već godinama i nadam se da će tako i nastaviti. Ne sumljaj u to. Mi idemo dalje. Može još jedan pljesak. Jedan kratki blok reklama. A onda se vraćamo u studio. Dolazi nam izbornik košarkaške reprezentacije Veljko Mršić. U nastavku emisije, nadam se da smo se posložili, jer naravno gosti nam dolaze ko po traci Sport nedjeljom, 14. sezona. Gdje si ti bila prije 14. sezona? Veljko Mršić, izbornik košarkaške reprezentacije sporta koji se na jednom od panela u ovom tjednu, kad se govori o hrvatskom sportu, apostrofirao kao sport kojeg se svi skupa nadamo da će doći opet na pozicije koje je nekad imao i zauzimao. Naša košarkaška reprezentacija, naša košarka će biti zastupljena u emisiji Sport nedjeljom, budite sigurni, a dokaz je prva studijska emisija u novoj sezoni i odmah sa izbornikom Veljkom Mršićem. Veljko, hvala lijepa dolasku. Hvala na pozivu i dobar dan. Ono što je iznimno važno i veseli nas, dobili smo kvalifikacije, priliku za kroz kvalifikacije da vidimo olimpijske igre. Pa je, nadali smo se tome, bilo je važno da ovih pet reprezentacija koje su prije Europskog prvenstva na rankingu FIBE bili ispred nas, da dođu među prvih 16 i kada se to ostvarilo, postalo je izvjesno da ćemo ući unutra i eto, na sreću, uspjehe koje smo imali zadnjih godina, one su nas dovele na toj FIBE-noj ljestvici da smo bili, ja mislim, 9. rangirani na svijetu i zbog toga smo dobili priliku da kroz te dodatne kvalifikacije imamo priliku vidjeti olimpijadu. Četiri skupine po 6 reprezentacije će biti, samo pobjednici idu dalje. Kad pogledaš svjetsko prvenstvo koje je završilo u Kini prije 7-8 dana, daj mi nekakav, reci, jedan opći dojam. Osim finala kojim je malo bilo onako mjek, jer je Španjolska odradila lavovski posao praktički u prvim minutama, kakvu smo košarku vidjeli na svjetskoj smotri? Pa mislim da smo gledali, stvarno bilo je odličnih utakmica. Košarka koja se igrala bila je dobra, naročito u toj drugoj fazi kada su otpale ove selekcije. Kako je ovo bilo prvo prvenstvo sa 32 selekcije, dosta tih selekcija iz Azije i Afrike nisu kvalitetom na nivou ovih američkih i evropskih selekcija. I onda kad je došlo ovih od 16 nadalje, tu je bila vrhunska košarka. Vrhunska, bila je utakmica koja je bila uživancija gledati. Kažem, osim tog finala, kao što si rekao, gdje su Španjolci odigrali jako dobro, a s druge strane Argentinci su zbog toga što su igrali cijelo natjecanje sa 8 igrača, maksimalno 9 ponekad,
došli potrošeni. Španjolci jako dobro poznaju jer dosta tih igrača argentinskih igra u Španjolskoj i oni su u biti dosta njih vodonoše ovim španjolskim igračima i jedan određeni respekt imaju prema njima i nisu bili na nivou kakvom su bili četvrtfinalu i polufinalu. I sad, ajde ono, šta bi bilo kad bi bilo, ja te moram to pitati. Uvjet hrvatska reprezentacija s najjačim mogućim sastavom, da smo se mogli uzeti i staviti na svjetsko prvenstvo u Kinu. Bi li imali što kazati? Pa sigurno bi bili došli tamo među tih 16, ali onda je sve otvoreno. Kao što smo vidjeli, bilo je dosta, nazovimo, iznenađenja, mada po meni kad dođe se u tu fazu, tako reći, nema iznenađenja, jer to su sve vrhunske reprezentacije. Košarka je, kao što su rekli na tom panelu na kojem si bio, globalni sport, znači po raširenosti u rangu nogometa i mislim da prošlo ono vrijeme kada je prija reprezentacije, ne znam, Jugoslavije, ondašnje, pa Sovjetskog saveza, Španjolska, Italija, znalo se da će te reprezentacije uzimati medalju jer je bilo nekih, govorimo u Europi, jer je bilo, to su bile te reprezentacije. Danas imamo u Europi 10 reprezentacija koje svaka konkurira za osvojite medalju i u zavisnosti u kakvom je stanju na tom određenom prvenstvu, u kakvoj formi došla, svaka može otići do kraja i kada tu pridodamo te američke reprezentacije, pa možda i poneku afričku, ako je u punom sastavu, kao recimo Kamerun sa što igra u Filadelfiji, centar Ebid i Pascal Siakam iz Toronta. To su stvarno vrhunske reprezentacije i nama treba postati cilj da se uopće plasma nas kontinuirani na sva ta velika natjecanja, a onda tamo, kažem, je uvijek ćemo biti u prilici nešto pokazati. Onda će ta jedna lopta odlučivati kao što je odlučivala u ostalom i u zadnjih 15 godina. Hoćemo li otići u zonu borbe za medalju ili ćemo ostati tamo od četvrtog mjesta pa nadalje. Dimitris Ituidis, jel tebi šta to govori? A čovjek ima čovjek koji je Grk, ali koji je studirao u Zagrebu na Kineziološkom fakultetu u vrijeme kada su Grci često dolazili na studije u Zagrebu, pogotovo na Kineziološki fakultet, tada Fakultet fizičke kulture. Ja ga se osobno sjećam kao studenta. Sada vrlo uspješan trener. 2 puta prvak Europe sa CSKA, mislim da je 5 puta bio u sustavu koji je bio prvak Europe. Ajmo pogledati što je rekao jedan uspješan, ali još uvijek mlad trener. Gledaju nas ovi sa Kineziološkog fakulteta. Ovo je moj profesor. A ja sam završio fakultet, isto kao i vi. Znači, kolege. Kolege, zaista iskreno čestitke. Emisija Sport nedjeljom, nacionalna sportska emisija koja prati sve, košarku posebno. Nekako srce nam je zaigralo, blizu smo generacijski, jer kad sam počinjao studirati, vi ste već bili u nekoj onako podmakloj fazi, uspješan danas trener. Kakav je bio komentar, što ste spoznali o vašoj Hrvatskoj, kad je sport u pitanju? Pre svega, meni je mnogo drago što sam tu i čast mi je velika što sam pozvan ovdje da pričam. Pre svega imao sam priliku da vidim prijatelje, profesora Jukića i sve ostale koji smo znojili tu majicu u terenima tamo u KIF. Drugo, drago mi je i tako kratko, zato što sutra moram biti u Moskvi i voditi trening, ali vidim da ovdje postoji još uvijek taj strast i passion. Iskreno osjećam, bez obzira što sam Grk i ponosan sam na to, kao ambasador zagrebačkog sporta ili sveučilišta. Jasno. Jedno pitanje još za kraj. Završilo je svjetsko prvenstvo u košarci, nije bilo Hrvatske. Nekakav komentar, kakvo smo svjetsko prvenstvo vidjeli? Pa nije bila Hrvatske, nije bila Slovenije kao europski prvak, te
tih ovih prozora i košarka pati zbog nesporazuma između FIBE i Euroligije, sigurno. Košarka također pati s obzirom da, nažalost, postoje različite košarke, različite dimenzije u NBA-u, različita pravila u NBA-u, različite dimenzije u Euroligiji, različite pravila u Euroligiji i u FIBE. Mi bi trebali da imamo, da se ujedine ljude i da idemo u buduće ka tom smeru. Što se tiče Hrvatske, ima dosta potencijala, sigurno. Da je Hrvatska imala najbolji sastav i da se plasirala na svjetsko prvenstvo. Ajmo malo to je na ako. Da. Verovatno, ali moramo pokušati, šta ste rekli, morate pokušati. Da, pokušati sigurno, ali prvo treba ti svi igrači doći na mesto i shvatiti da treba napraviti rezultat, da je vrijeme došlo da napravi rezultat. Možda neka poruka Veljku Mršiću, bit će nas gost dok budemo ovo pričali, izbornik hrvatske reprezentacije. Što bi poručio? Veljku, prije svega, je bio moj igrač. I od srca mu želim sve najbolje i da bude zdrav, da bude zdrava ekipa, da dođu svi ti koji on želi igrači i da napravi najbolji tim. Ja se nadam da će Hrvatska završiti na olimpijskih igrama, sigurno bi vama bilo drago, a vi ste dobili još jednog navijača, mislim CSKA Moskva, vi osobno. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo ga, Veljko, ovako u finišu imamo par brzo poteznih pitanja. Evo, jedan uspješan trener želi Hrvatsku na svjetskom prvenstvu, naravno, to je njegova Hrvatska. Možemo li dobiti onda u tim kvalifikacijama najbolje? Mislim da će doći oni. Zavisi opet, preklapa se taj turnir sa, recimo, finalom NBA-a. Vidjet ćemo ovi naši igrači što su tamo, da li će iko doći u situaciju da igra to finale. Ako ne, mislim da će biti svi najbolji. Biće svi najbolji i ovo što je on rekao, najvažnije je napraviti momčad, pravu momčad koja će htjeti igrati zajedno, uživati igrati zajedno i to je to. Ono što je napravila nogometna reprezentacija Dalić, ono što je napravio Červar ili njegovi prije njega i poslije njega, ono što se radi u vaterpolu, to bi htjeli da vidimo i u košarci. Ja znam da to je malo jedan drugačiji sport, drugačiji jer ga je NBA izdiktirao, ali gle, dobro. Ostali smo na... Kad ćemo saznati skupine? Mislim da je to negdje ili krajem ove godine ili početkom sljedeće godine će biti ždirjeb. Da. Ostali smo na dva predstavnika u regionalnoj košarkaškoj ligi. Cedevita otišla, Emil Tedeski prilično ljut kad god govori o košarci, onako iz njega sikće malo i ljutnja i nezadovoljstvo i tako dalje. Cedevita nam otišla u Ljubljanu, Zmago Sagadin nije baš zadovoljan tom fuzijom i tako dalje i tako dalje. Puno pitanja sam sad postavio, znam, ali je li neko će kazati onako, pa otišla Cedevita, prodisao malo Zadar i Cibona, malo oni sad vide svoju šansu da nešto se konkretnije napravi, da neki igrač možda dođe koji bi otišao u Cedevitu? Da nije dobro što je otišla Cedevita, međutim, gospodin Tedeski je odlučio, njegovo je pravo ulagati tamo gdje misli da će biti bolje nego što je bilo u Zagrebu. I to je sada završena priča. Nažalost, naši klubovi nisu u najboljem stanju, prije svega financijskom. Nedavno je Mirko Novosel je rekao da je nevjerovatna činjenica da i nedopustiva da gradovi kao što su Laktaši ili ne znam Bar, Koper, da ulažu više novaca u košarku nego što se ulaže u gradu Zagrebu. Mi imamo sada jednu činjenicu da prije nekih 8-9 godina kad je Zagreb bio jak, Zagreb, Cedevita i Cibona, mislim da se na ekipu trošilo između 4 i 5 miliona eura. Znači nije bilo jedne pravilne politike da napravimo jedan vrhunski klub u gradu Zagrebu, nego je to svako je htio biti, znači bila je borba između njih, dok danas imamo situaciju gdje Cibona ulaže možda desetinu tog novca i teško je parirati. Prije svega treba osnažiti klubove. Ja se nadam da će u
sljedećem periodu i Cibona, i Zadar, i Split, i Šibenka, i ostali klubovi iz ovi su sa najvećom tradicijom. Znači i ostali klubovi da će se dignuti na jedan viši nivo i to je osnovni preduvjet da imamo i jaku ligu i dobre igrače. Šta bi kazao Željko Jerkov u ono vrijeme kad je on bio u klubu, 4 miliona maraka tadašnjih je bio proračun, a sada je 1 milijun eura Splita. A u međuvremenu je to otišlo, na primjer, CSKA možda nekakvih 2 miliona eura, iako je i tudi se onako malo spuštao loptu da toliko nije, ali je. Željka Jerkova ćemo sigurno ugostiti u emisiji Sport nedjeljom. Evo, to je u principu to, Veljko. Htjeli smo s tobom malo čisto tako jedan dojam. Znam da si se nadao ovim kvalifikacijama. Evo, kvalifikacije su tu. Sad te čeka zaista onaj posao kojeg su izbornici ili nisu uspjeli, ili nisu mogli, ili nisu htjeli u krajnjoj liniji. Posložiš ekipu, posložiš sve te male sportske mušićave glave, naravno, svi smo mi takvi, i da ih stavimo pod jednu zastavu, jer moramo vratiti u košarku. Nismo zaboravili ga košarku, to je rekao negdje u razgovoru i Zdravko Marić, ministar financija. Nismo sigurno, pa imamo sada jedan podatak da je najplaćeniji hrvatski sportaš, mada to ništa ne znači, ali je to isto činjenica, Bojan Bogdanović. Znači, pored svih vrhunskih naših sportaša, jedan košarkaš je najplaćeniji. Mi imamo dobrih igrača, moramo napraviti dobru momčad, to je osnovno, ali prije tih kvalifikacija mi imamo ono što je za nas puno bitnije. Znači, to su kvalifikacije za evropsko prvenstvo i to je ono što je najvažnije, moramo napraviti tu rezultat i moramo se plasirati na evropsko prvenstvo. Napravit ćemo sve da se plasiramo na olimpijadu, bit će puno teže se plasirati nego na olimpijadi doći u borbu borbu za medalju. I kažem, idemo pokušati, napravit ćemo sve da napravimo dobru momčad, da se Hrvatska ponosi sa košarkaškom momčadi, a sada trebaju se posložiti i te sitni detalji, imati malo sreće koju mi moramo isprovocirati da bi uzeli medalju. Veliko, puno ti sreće želimo. Sport nedjeljom uvijek je bio za hrvatsku košarku tu, posebno za ove pozitivne osobe, persone poput tebe, koje nam zaista uvijek su na usluzi kad je sport nedjeljom u pitanju. Vratit ćemo uvijek trostruko, a to je vjetar u leđa hrvatskoj košarci i našoj reprezentaciji. Hvala. Jedan veliki pljesak, Veljko Mršić i naša hrvatska košarka. A ko nam još ostao? Ha, vidi šta piše na papiru. A šta on ima? Mojih 5 minuta. 5 minutes with Vladimir Turković. A koga on ima? E, saznat ćete u nastavku. Nema još puno do kraja. Naši sportaši sa invaliditetom u proteklom su tjednu, ili bolje kazano 15-ak dana, ostvarili zaista sjajne rezultate na velikim natjecanjima. Recentno u para plivanju i para triatlonu. U Londonu je održano svjetsko para plivačko prvenstvo na kojem je Dino Sinovčić, inače član plivačkog kluba Cipali Splita u disciplini 100 metara leđno kategorije S6, osvojio zlatnu medalju isplivavši vrijeme 1:15:46. Znao sam svoje kvalitete, znao sam da da moj rezultat vrijedi. Ovo godine sam imao drugi rezultat prijavljen na prvenstvu, ali smo se svi, moram reći, nekako potajno nadali tom zlatu, što se na kraju ispostavilo kao dobra konstatacija. Da je bilo teško, je. Više, moram reći, u nekom psihičkom aspektu, jer su svi očekivali medalju, a osvojiti zlato na svjetskom prvenstvu baš i nije nešto jednostavno za napraviti. Ali nema veze, zato smo se spremali i zato radimo sve ove godine. Radimo što se tiče mentalnog aspekta i eto, na kraju se sve to lijepo posložilo. Medalja je tu, to je medalja do godine na paraolimpijskim igrama, tako da je za mene ovo samo bila jedna usputna stanica. Na Europskom prvenstvu u paratriatlonu u Valenciji Antonio Franco osvojio povijesno brončano odličje, prvo za Hrvatsku u ovom paraolimpijskom sportu, isplivavši 750 metara, odvozivši bicikl 20 km, te otrčavši 5 km sa sportskom protezom. Pripremali smo se za to europsko, to nam je bilo glavno natjecanje ove sezone. Cilj je bio doći među 4. Na početku sezone smo to zacrtali, sve s ciljem da skupimo čim više bodova za
Tokio, jer u triatlonu je norma, nema norme, nego se skupljaju bodovi. Boduju se tri najbolja natjecanja u godini dana. I sada još do sljedeće sezone, to jest do, zatvara se 28.6. bodovanje. Tako da s ovim rezultatom sam jako zadovoljan. Kroz ovu rubriku mojih 5 minuta često smo predstavljali predsjednike, tajnike, sportaše, sportašice, a ovoga puta bit će dva kolektiva i to ženski košarkaški klub Medvešćak i Zagrebačke Pahuljice. Sa mnom su Ana Marija Kasić i Ana Petar Cure. Dobrodošli. Hvala. I drago nam je bilo što ste uradili društvo u publici. Kako vam se činilo, Ana, tebi? Pa dobro, malo je neobično ovoga, ali dobro je. Ovaj kabaretski sport nedjeljom. Da. Dosta zanimljivo i zanimljive teme. Ajmo kad smo kod Pahuljica, što se događa s vama, gdje ste, jel se pripremate, polako će led, zima dolazi? Pa led već je, zadnjih mjesec dana skoro u Zagrebu, mi smo već mjesec dana u pripremama, imali smo u kolovozu i ljetni kamp sa kanadskim trenerima i ja, to je bila jedna prva stepenica u ovogodišnjim pripremama za svjetsko prvenstvo. Ovo publici su bile ozbiljne cure, imate i vjerojatno i podmladak, kako se radi? Pa ove godine imamo dosta mladu ekipu, ponovno je došlo do jedne velike promjene, ali su one željne rada i disciplinirane, tako da će to dobro. Šta vas očekuje od nastupa? Prvo veliki nastup je u siječnju, 17. i 18. siječnja u Domu sportova, naš trofej Zagrebačkih Pahuljica, a onda je zadnje natjecanje je svjetsko prvenstvo u Lake Placid u Americi. Ako ne volite klizati led, onda lijepo uzmete loptu košarkašku, igrate košarku. Ženski košarkaški klub Medvešćak, vrlo ste uspješne, prošlogodišnje pobjednice i osvajačice kupa, hoćete tako nastaviti dalje? Pa evo, Medvešćak je zadnjih par godina stvarno bio ovoga pri vrhu, ali i ove godine je roster znatno drugačiji, otišli su nam neke bitne igračice, ali i mladi smo, radit ćemo s onome što imamo i drugi klubovi su se pojačali pa će biti možda i bolja liga, napetija, ali naravno svakom klubu ono je cilj da osvoji prvenstvo i da bude što viši rang. Ko su najbolje, najveće konkurentice? Pa ove godine Šibenik, Raguza, stvarno su i Trešnjevka, tako da ono, ali i druge ekipe su dosta respektabilne, tako da nećemo nikoga podcjenjivati. Da, sada se trenutno u fazi nekakvih priprema, pripremni turniri. Ovog vikenda upravo se u Zagrebu igra jaki turnir, koji su je došao? Došla je Pula, Ježice, Banovići, playoff i mi. A Crvena zvezda, vidio sam pročitati. Čekaj, njih ste stavili negdje po strani. A oni su u drugoj skupini, pa mi se sad fokusiramo na svoju skupinu, aha, tako da. Planovi, želje, ambicije? Što se tiče kluba, pa naravno kao i svaki klub imamo ambicije da radimo s onim što imamo, da budemo znači, na ljestvici što više ka gore. I vidjet ćemo kako će teći sezona, dugačka je, tako da samo da ne bude puno ozljeda i svega, pa nadamo se i možda osvajanju koje titule. Kad je riječ o muškoj košarci, sad je bio malo prije Veljko Mršić, oni pričaju o velikim brojkama profesionalci, kod vas cure je to drugačije. Tu je više studentica, neke čak i rade. Da, pa kod nas trenutno u klubu su sve studentice ili još su neke cure u srednjoj školi, ali takva situacija kakva je, nije možda kao van granice, ali radimo stvarno s onime što imamo i koliko nam se ponudi. Tako reprezentacija? Što se tiče toga, mlađe kategorije, imamo dosta reprezentativki u klubu. Seniorke, bila je Iva Todorić koja je otišla iz našeg kluba. I to je to, za seniorsko još ne znam, ja sam bila na ljetnim pripremama, ali to je čisto nešto formalno da trener Bralić vidi koga ima možda u vidu tih cura, ali za sada je to to. Evo, Ana Marija i Ana, nadam se da vam je bilo zanimljivo, da smo vas ukratko predstavili jer niste baš prečesto pred kamerama i svjetlima reflektora. Poštovani gledatelji, bilo ovo 5 minuta ovog prekrasnog sporta za svu mladu djecu koja ne zna gdje će se uključiti, evo možete ili na led ili u dvoranu uz košarkašku loptu, a mi idemo dalje, ostaje nam još točka na i. Odigrane su neke od utakmica prve Hrvatske nogometne lige. U prvoj je Lokomotiva pobijedila Osijek 2-1, Slaven Belupo je bio bolji od Gorice 2-0, a Varaždin je upisao prvu ovosezonsku pobjedu i to protiv Dinama bilo je 1-0.
Šestu godinu za redom Pehar, namijenjen pobjedniku zadarskog turnira Euroligaša, odlazi u Tursku. Aktualni turski prvak Anadolu Efes osvojio je turnir u Zadru. Na otvaranju natjecanja rukometne lige prvaka PPD Zagreb je u Reni izgubio od prejakog Paris Saint-Germaina 37-29. Hrvatski atletski savez potvrdio je kako će na svjetsko prvenstvo u Dohu devetero hrvatskih predstavnika, 8 atletičarki i 1 atletičar. Bivši svjetski prvak i aktualni svjetski doprvak Tin Srbić osvojio je zlatnu medalju na svjetskom kupu u Parizu, deklasiravši konkurenciju s visokih 14.900 bodova. Hrvatski boksač Marko Milun u kategoriji svjetskog amaterskog prvenstva u Jekaterinburgu izgubio je u drugom kolu natjecanja u teškoj kategoriji tehničkim nokautom od Amerikanca Toreza. U doigravanju za plasman u Ligu prvaka vaterpolisti Splitskog Jadrana s 13-5 pobijedili su francuski Strasbourg u prvoj utakmici. A Boris Grebljak i Lana Skeleđi osvojili su srebrnu medalju u paru na Europskom prvenstvu u streljaštvu gluhih koje se održalo u Rusiji. Ono, korak po korak, je li došli mi do kraja, do kraja. Još jedne emisije. Ti je bilo dobro? Bilo je odlično. Vrlo zanimljivo, vrlo poučno. Šta si shvatila onako najvažnije? Najvažnije je da treba ulagati u hrvatski sport. Da, je, treba biti uporan. Ja se zadovoljam što smo uspjeli, vjerujem, prikovati za stolice i male ekrane naše gledatelje. Vidimo se iduće nedjelje u 20 sati na Sportskoj televiziji. Lijep pozdrav i da vas čujem! Srdačan pozdrav, glavni veseli bili! Daj pet! Uuu!